Jedan od bitnih zaključaka današnje sjednice Vanjsko-političkog komiteta Europskog parlamenta jeste da oko proširenja Europske unije nema dvojbe. Budući europski povjerenik za proširenje Stefan File uvjeren je da će tijekom svoga mandata imati priliku pozdraviti nove članice sa Zapadnog Balkana. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini, File je kazao kako će jedan od europskih prioriteta biti pomoć u stabilizaciji prilika u našoj zemlji. Očekujemo da Ustav Bosne i Hercegovine reflektuje nalaze Europskog suda za ljudska prava u vezi sa učešćem manjina na narednim izborima. Što se tiče ostatka ustavnih promjena, ja radije želim vidjeti evoluciju nego revoluciju i Europska komisija je spremna da pomogne političkim liderima da nađu najbolji put do konsenzusa o boljem funkcionisanju bosansko-hercegovačke države.